Više od mjesec i pol dana je prošlo kako su odlukom vijeća ministara obustavljeni svi komercijalni letovi i ta će odluka biti na snazi bar do 1.6. uz mogućnost produženja. Izuzetak su samo humanitarni, vojni i repatriacijski letovi. Dok se čeka na odluku vijeća ministara i polijetanja prvih putničkih zrakoplova, zračne luke u našoj zemlji zbrajaju gubitke. Procjene se kreću negdje gubitak na nivou možda i 10 miliona na kraju ove godine, ali evo kažem, to je nekakva procjena. Neki naši procijenjeni gubici u prethodnom periodu zabrani komercijalnog saobraćaja pa do danas će iznositi preko 600.000 maraka. U novo nastaloj situaciji sve domaće zračne luke su nam potvrdile da nije došlo do otpuštanja radnika. Kažu kako trenutačno poduzimaju sve neophodne mjere zaštite za putnike. Morat ćemo imati znači, određene instrumente, kao što je instrumente, termalnu kameru, termometar za mjerenje temperature, znači daljinski termometar, zatim obilježit ćemo na aerodromu mjesta gdje trebaju putnici stajati nekim trakama da bi napravili onu propisanu fizičku ili kako kažu socijalnu distancu. Na osnovu tih dostavljenih podataka međunarodnih propisa izvršiti određeni dio adaptacije zračne luke, to je socijalna distanca u terminalnoj zgradi, vratiti pleksiglas, vratiti dezinfekcija sredstva, znači sve ono što su međunarodne institucije propisale. Maske, fizička distanca, kad govorim iz aspekta procesuiranja putnika ovdje, naravno u avionu, raznih tu ideja ima kako će se obavljati operacije. Ideje su recimo od toga da praktično srednje sjedište u avionu, da tako kažem, bude prazno i tako dalje. Pandemija koronavirusa natjerala nas je da se prilagodimo svim situacijama, pa će se tako i putnici koji putuju zrakoplovima morati prilagoditi na novi način letenja.